Pozdravljam vas, drage naše slušateljice i slušatelji, u radijskom susretu s Gospinim porukama i Svetim pismom u emisiji Međugorje ABC. S vama će biti Davor Dragičević i Marija Duganđić. Evo, nakon gotovo 3 mjeseca, nakon ljetne stanke, ponovno smo u zimskoj shemi programa Radio Postaje Mir Međugorje i ponovno smo uz Gospine poruke i u Sveto pismo. U sljedećim minutama ćemo nastojati izvući iz duhovnog zaborava pozive, poruke Majke Marije, koje nam tako neumorno i s ljubavlju upućuje kroz sve ove godine i, što je još važnije, svetopisamske tekstove. Lagano ih iščitavajući, tako da nam sljedeće minute budu trenuci tišine i sabranosti. Svaku ćemo naime Gospinu poruku povezati s pripadajućim biblijskim tekstom u kojemu nalazimo isti poziv, poticaj ili ohrabrenje. Sveti Pavao poziva Rimljane probuditi se iz sna nevjere, a taj nam poziv upućuje Majka Marija u poruci od 25. veljače 2000. i kaže: Draga djeco, probudite se iz sna nevjere i grijeha, jer je ovo vrijeme milosti koje vam Bog daje. Iskoristite ovo vrijeme i tražite od Boga milost ozdravljenja svoga srca, da srcem gledate Boga i čovjeka. Molite na poseban način za one koji nisu upoznali Božju ljubav i svojim životom svjedočite da i oni upoznaju Boga i njegovu neizmjernu ljubav. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu. A Sveti Pavao kaže Rimljanima: To tim više što shvaćate ovaj čas. Vrijeme je već da se odasna prenemo, jer nam je sada spasenje bliže nego kada povjerovasmo. Noć podmaće, dan se bliži. Odložimo dakle dijela tame i zaodjenimo se oružjem svjetlosti. Kao po danu pristojno hodimo, ne u pijankama i pijančevanjima, ne u priležništvima i razvratnostima, ne u svađi i ljubomori, nego zaodjenite se Gospodinom Isusom Kristom i u brizi za tijelo ne pogodujte požudama. I dalje smo kod Svetog Pavla koji poziva Efežane iskupljivati, upotrijebiti, koristiti milosni trenutak, baš kao i Gospa u poruci od blagovijesti 25. ožujka 2000. kada nam kaže: Draga djeco, molite i iskoristite ovo vrijeme, jer je ovo vrijeme milosti. Ja sam s vama i pred Bogom zagovaram svakoga od vas, da bi se vaše srce otvorilo Bogu i ljubavi Božjoj. Dječice, molite bez prestanka, dok vam molitva ne postane radost. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu. A Sveti Pavao poziva Efežane: Razmotrite dakle pomno kako živite, ne kao ludi, nego kao mudri. Iskupljujte vrijeme, jer dani su zli. Zato ne budite nerazumni, nego shvatite što je volja Gospodnja. Narodu i učenicima Isus tumači što koristi materijalno ako se zanemari vječno, a to nam govori Majka Marija u poruci od 25. travnja 2000. i kaže: Draga djeco, pozivam vas i danas na obraćenje. Previše se brinete za materijalne stvari, a malo za duhovne. Otvorite svoja srca i iznova više radite na osobnom obraćenju. Odlučite svaki dan posvetiti vrijeme Bogu i molitvi, sve dok vam molitva ne postane radosni susret s Bogom.
Samo tako će vaš život imati smisla i s radošću ćete razmišljati o vječnom životu. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu. A Isus kaže: Hoće li tko za mnom? Neka se odrekne samoga sebe, neka uzme svoj križ i neka ide za mnom. Tko hoće život svoj spasiti, izgubit će ga. A tko izgubi život svoj poradi mene i evanđelja, spasit će ga. Ta što koristi čovjeku steći sav svijet, a životu svojemu nauditi? Ta što da čovjek dadne u zamjenu za život svoj? Doista, tko se zastidi mene i mojih riječi u ovom preljubničkom i grešničkom naraštaju, njega će se stidjeti i sin čovječi kada dođe u slavi oca svoga zajedno sa svetim anđelima. Drage naše slušateljice i slušatelji, budite s nama i za tjedan dana u ovo isto vrijeme, a do tada ostanite uz Gospine poruke i u Sveto pismo. Mir i svako dobro vam žele Frej van Landeka, Davor Dragičević i Marija Duganđić.